Što se tiče trenutne političke situacije u gradu Zagrebu, a vezano uz nedavno izraženo nezadovoljstvo zagrebačkog SDP-a, njihove trzavice i najavu mogućega novog koalicijskog sporazuma između SDP-a i platforme, možemo ja ću ponovno iskoristiti poslovicu koja najbolje opisuje odnos između te dvije stranke, a ona kaže da tko s djecom liježe, budi se popišan. Svi znamo koje je tu dijete, a svi znamo i tko je tu u ovom braku popišan. U SDP-u su napokon postali svjesni onoga što mi jako, jako dugo komuniciramo, a to je da ljudi iz platforme Možemo nemaju nikakve ideje, nemaju nikakvih programa, oni nemaju nikakve vizije, te da se to i dalje, ponavljam, i dalje sve svodi na obično ležanje na cesti i prosvjedovanje. To je prolazilo dok su bili oporbeni zastupnici, međutim sada, kada su preuzeli odgovornost za vođenje grada Zagreba, to ispada pomalo smiješno. Uglavnom, tu nema niti sadržaja, niti ikakve supstance. Gospodin Gortovac, kao stručnjak za radno pravo, itekako je svjestan da će većina otkaza u holdingu koje su najavljeni, a tu su ti famozni popisi, na kojima je prvo bilo 500 i nešto ljudi, sada je 400 i nešto ljudi, a u kojima mi intenzivno komuniciramo već danima, završiti pravomoćnim sudskim presudama kojima će se velika većina ljudi koji se nađu na popisu za odstrel vratiti na svoje radno mjesto uz enormne odštete i sve razlike osobnih dohodaka koje su oni trebali dobivati. Naravno da se zastupnici SDP-a i čitav zagrebački SDP sada kroz nekakav novi koalicijski sporazum, kod nekakvu novu reviziju koalicijskog sporazuma žele osigurati kako imali kakav takav materijalni dokaz da su oni učinili sve što su mogli kako bi zaštitili prava radnika. Imenovanje novog ravnatelja Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar govori kako je revizija koalicijskog sporazuma između SDP-a i platforme Možemo već počela. Ono što mi poručujemo iz zagrebačkog SDP-a, ljudi, dogovorite se ovako ili onako, revidirajte, ne revidirajte, sastanite se, rastanite se, samo molim vas, učinite to što prije kako bi šteta za grad Zagreb bila što manje, a malo manje potpune bešćutnosti prema onima koji su vas izabrali, a to su Zagrebčanke i Zagrebčani. Sjetite se roditelja odgojitelja, sjetite se famoznih popisa, sjetite se novogodišnjih čestitki na staru godinu. To može raditi samo netko tko ništa prije u životu nije radio, osim što je bio djelatnik, ponovno ću upotrijebiti strip uz koje smo svi izlasi, Alan Fordovske institucije koja se zove, ako se dobro sjećam, Institut za političku ekologiju. Vrlo slično Uredu za istraživanje ruda i gubljenja vremena.